Završila je 34. međunarodna karnevalska povorka. 110 grupa iz Italije, Slovenije, Crne Gore, Srbije i Hrvatske sjajno se zabavilo na jednom od najvećih karnevalskih okupljanja u svijetu. Iako najavljena, na povorci se ipak nije pojavila predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Ili možda ipak je. Djevojčica je recimo sklona vojnom roku, djevojčica je sklona dijeljenju čokolada sa sumnjivim natpisom i čokoladama porijeklom sumnjivim datumom i tako dalje. I voli oružje. To se zna, ona je čak nekad šarala po Europi, po svijetu, po oružanim snagama. Amerika je definitivno bila zanimljiva tema brojnim karnevalskim udrugama. Crkveničani su spremno stavili štit u obranu domovine. Predstavljamo Ameriku i Kolindu. Zašto? Pa zato jer bi ona htjela ovaj vojni rok od tri mjeseca, od tri tjedna, pa onda da obavimo to, tom brzinu. Što vi predlažete? Pa to njoj super, ta tri tjedna njoj super, sve ćemo naučiti. Spremni smo za rad, za sve smo spremni. Ako treba pomoć u obrani, vi ste ovdje. Da, NATO i svi ostali, Trump nam je s druge strane, tako da dogovorili smo se sa svima. Najbrojniji su na karnevalu bili kipovi slobode. Njih čak 400 pronijelo je duh SAD-a korzom. Amerika baš nije popularna ovih dana godina. Mi ćemo ju popularizirati. Zašto? A ono, Amerika je jako bitna za svjetsku ekonomiju. A mi smo budućnost Rijeke. Budućnost, ali i prošlost Rijeke svakako će biti i bio je dvoglavi riječki orao. Rekli su nam do 4. mjeseca da ćemo se moći popest gore, ja se nadam da će se to omogućiti. A možda se i danas već popnemo, ne znam, vidjet ću. Svoj ured na ulicu nakratko preselila i klaunica Carmelino. Ovo je ludilo koji svake godine, ali budući da je 34 godine, ja mijenjam, samo selim svoj predsjednički ured. Evo, opet dolazim na korzo u svom privremenom uredu da se veselim sa cijelom ovom Rijekom i okolicom Rijeke i šire i još šire jer je to međunarodni karneval. Dobrodošli svi gosti, sve maškare, sretno, veselo. Na 34. međunarodnoj povorci optimisti iz Dobrinja su proslavili 100 godina karnevala i 20 godina sudjelovanja na riječkoj karnevalskoj završnici. Mi smo imali prvu masku tog mosta, godinu dana bio oslobođen plaćanja. Tako je ukinut trajekt i sve od škole i tako. Uvijek radimo maske neke koje upućuju na ono što bi trebalo napraviti prema samim našim jedinicama. Preko 10.000 karnevalista stiglo iz svih krajeva Hrvatske, od Istre, Dalmacije, otoka i kontinenta. Upravo smo bili u Veroni, jučer u Ptuju, danas naravno na svom riječkom karnevalu. Mi se zovemo Veselo Tajmene na svoj način jer smo vezani i uz Italiju, ali bome i uz Srbiju, uz Crnu Goru, Sloveniju, što vam reći. Uživamo u svemu što nam nosi karneval. Dolazimo drugi put po redu, predstavljamo jednu zimsku bajku i ljubav. Uz pjesmu Živjela ljubav imamo srca, imamo sobove, imamo jelku, imamo snjegoviće, djeda mraze, bake mraze. Ja sam uvijek za neobične stvari. Priključim se gdje mi bolje paše. Ja sam inače iz Umaga, a nastupam sa ovima iz Pule. I skačem iz jedne grupe u drugu, a uvijek neka inovacija. Atmosfera? Atmosfera predobra, već mi je peta godina što dolazim i prezadovoljan. Mi predstavljamo steampunk, dolazimo iz Lošinja, nas je 160 i nije prvi put koji dolazimo, već dolazimo godinama. Maske krasne, koliko ste si dali truda ovdje? Aj, dali smo si truda, dali smo. Nije bilo jednostavno, ali svako je pokazao svoju kreativnost. Atmosfera ove godine na riječkom karnevalu. Uvijek je veta. Ona je kraljica naše karnevala. Ajmo, ne, nisam Balinje Rado. Sljedeći, 35. međunarodni riječki karneval, po svemu sudeći, doživjet će određene programske promjene. U svakom slučaju, vrijeme je da malo neke stvari promijenimo. Zajedno sa grupama već nekoliko godina razgovaramo što je to što bi trebalo promijeniti. Ja se nadam da ćemo sljedeće godine uspjeti upravo u ovom dijelu turističkog dijela više povećati broj turista koji sudjeluju na riječkom karnevalu.